Pozdrav, dragi moji. Evo me s vama u jednom vrlo kratkom, znači što je moguće kraćem videu. Idem vam reći nekakve moje planove za dalje što ću vam snimat. Meni je jako žao što... Jako mi je žao što svaki moj video... Ja bih htjela da vas sa mojim videom... Ja volim poslati poruku mojim videom. Ali voljela bi da vas oraspoložim, da mi budete sretni. Da mi ne budete uvijek nakon svakog mog videa u nekakvom razmišljanju, u nekakvim tuge da vas neke okupiraju, da mislite, ne znam ni ja, dobro, neću ja sad sve stavljati neku vrijednost da mogu ja sad neka vaša mišljenja, sad kad ja nešto kažem vi mislite to je 100% tako pa se opteretite sa tim i tako dalje. Znači, htjela bi da nakon, napravit ću nekih par videa, ali to kad se vratim kući. Uglavnom ću raditi videa sa nekakvim dobrim temama, sa nekakvim stvarima da vam kažem u kakvom smo mi na bogatstvu na Balkanu rođeni. O tome ću vam pričati. Prije toga samo da vam kažem, da reći ću vam da je, vjerujte mi na riječ, jako puno nekih stvari sam gledala sad u zadnje vrijeme nekakvih videa od nekakvih pametnih ljudi svjetskih i naših i svi bi mi... Kaže, da li bi mi trebali biti zabrinuti za... Normalno da pametan čovjek je uvijek zabrinut kad vidi da nešto ide, da je nešto neobičajeno. Ovdje je jako vruće, mislim da ima 30 stupnjeva trenutno i baš je vruće, vruće mi je, peče me. Ali što ću kad mi je brdo jedina destinacija gdje mogu snimati? Znači, gledala sam neke stvari od nekakvih pametnih ljudi, ne bi mi možda ni trebali biti toliko zabrinuti, bar mi koji vjerujemo, a ne vidimo. Znači, mi koji vjerujemo, čula sam od nekih pametnih ljudi, a mislim da i ja tako mislim, da sve ono što ljudi pošalju na zemlju da uništava ljude, da to nije dugog vijeka i da neće uspjeti u tome. Znači, ipak je svemir zaštita, odnosno kako ja to kažem, Bog je zaštita i njegova je zadnja. I bez obzira koliko oni bolešćurije poslali dole među nas, da uvijek postoji nešto odozgo na zemlji što raste, što se uzgaja, što neki ljudi otkrivaju, da će uvijek biti lijek za ono što oni pošalju nama da nas otruju. Sigurna sam 100% u to. I zato kažem, uvijek kažem blago onima koji vjeruju, a ne vide. Eto. Iako poznajem jako puno ljudi koji se deklariraju kao ateisti, a u stvari su jako, jako veliki vjernici. Jako dobri ljudi koji vjeruju u dobro. Znači, sve ono, prvo da vam se zahvalim svima. Onaj zadnji moj video o Severin. Ja sam zaista očekivala ono 50% da će me ljudi napast, da će mi, kako to ljudi znaju, ono, jedan tabor, drugi tabor, treći tabor. Meni je jako drago, meni je jako drago. Vas imam već, ja ne znam koliko nas još fali, koliko fali nas još 50-ak ljudi fali da imam 25.000 pratitelja. Sad ću ja ponovno, 25.000 ljudi prati ovu malu seljanku iz Bosne. I ja sam počašćena sa tim. Sve vas jednako volim i oni koji se ne slažete sa mnom, a sve svoje komentare ostavljate na kulturan način. Znači, gledala sam i dalje statistiku, ja sam rekla da je moja parola do posljednjeg mog videa koji ću snimiti za svoga života, bit će uvijek, ako je dobro pogledajte, ako nije prebaciti, gledajte nešto drugo i zapamtite dobro da je svaki dan Božji dar i ne date ga nikome ni zašto. Znači, nikoga ne pozivam. Kome se ne sviđa ovo što ja pričam na YouTube kanalu da se pretplati na mene, ali zaista i dalje gledam da je vas preko 58% gleda moje priče na YouTube kanalu, a niste pretplaćeni na moj YouTube kanal. Znači, onaj klik na pretplatu vas zaista ne košta ništa. Ali i dalje, ako imate pola posto razloga da ne želite biti pretplatnice na YouTube kanalima, ja to poštujem i dalje vas poštujem. Eto. Znači, ukratko, da se ovdje ne ispečem na ovom suncu, reći ću vam, kad uključite pjesmu, ono, Samo Bosnu ne dirajte, mislim da pjeva Meho Puzić, ne mislim, nego znam da pjeva Meho Puzić tu pjesmu, stari pjevač bosansko-hercegovački Meho Puzić, i kad vidite sve one ljepote tamo gdje imate, gdje se ne pokazuje Meho, nego čuje se njegova pjesma i pokazuju se ljepote Bosne i Hercegovine, kompletne Bosne i Hercegovine ljepote, sve ono što je pokazano u toj pjesmi, to će vama
to ću vama ja snimiti, to će vam vaša Saja snimiti, da vam otići ću na ta mjesta, na sva ona mjesta koja su spomenuta u pjesmi Samo Bosnu ne dirajte, na sva ta mjesta ću otići i sve ću to tamo snimiti, da vam ja pokušam ovako zdravo bosansko-seljački reći što mi sve imamo, a moramo odlaziti ovdje ovako na ove planine koje ja poštujem. Ja sam ovdje zaradila poprilično novca i staža i nekim Bog da sve dobro, ali zaista kad pogledam, samo tu pjesmu kad pogledam, što sve pokazuju te ljepote Bosne i Hercegovine, samo ta pjesma što pokaže, onda sa sjetom gledam ovu planinu i nekakvu rijeku koja tu teče i ta brda na kojem, da ne kažem, koze i krave pasu pod ručnom, onda budem tužna što mi moramo raditi kod njih. Bilo bi zgodno da svako radi kod sebe i da razmjenjujemo nekakva iskustva i blaga i dobra i nedobra i tako dalje. Mislim da znate što sam vam rekla. Znači, posjetit ću sva mjesta iz te pjesme Samo Bosnu ne dirajte. Tako ću isto posjetit Hrvatsku, Bašku Vodu, Brela, sve ono što ima u Hrvatskoj, Dubrovnik, sve ono što ima u Hrvatskoj, Istru, Slavoniju. Jako puno mjesta ću ja izvaditi u Hrvatskoj i posjetiti ta mjesta da pokažem koliko je Hrvatska lijepa, koliko se može u njoj sretno živjeti, kako bi mi trebali biti jako bogati, a isto tako ne raditi ovdje. Isto tako ću otići, znači posjetit ću Srbiju, Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku i snimit ću ljepote Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije. Meni je želja obići sve srpske manastire. Manastire, to zaista nekako, mi imamo pravoslavni manastir Lepavina blizu Zagreba, u kojem sam ja bila dva puta i u kojem sam se uvjerila koliko ljudi dolazi tamo koji nisu pravoslavci i kakva nekakva atmosfera vlada u manastirima. Manastir i crkve su dva pojma što se tiče nekakvih stvari koje ja osjećam. Dozvolite, to je moje mišljenje, znači možda netko ne može ni smisliti da ode u manastir i tako dalje. Znači, obići ću manastire, obići ću Vrnjačku banju, jer mi je moja jedna prijateljica iz Vrnjačke banje poslala panoramu Vrnjačke banje i sve one ljepote tamo. To je ono, ne smijete gledat od ljepote. Ne smijete od ljepote gledat. Posjetit ću Kopaonik u zimi, Jahorinu u zimi. Zaista ću sebi, ja se samo nadam ako mi, znate kako ja kažem, kad čovjek planira, Bog se smije. Ali ako mi Bog dadne zdravlja, da zaista vratim se svojoj kući i da imam svo vrijeme ovog svijeta, novca sam si nekako nabacila i imam nekakve određena primanja, ne trebam se nešto brinuti za svoju budućnost, za ovih par godina koje još imam ispred sebe, jer kad se okrenem, puno je više ostalo iza mene nego što ima ispred mene. Ja sam teški realista i to kontam, da mi ne treba mi nitko ništa govoriti ili razuvjeravat me. Znači, moj plan je obići sve ljepote Bosne i Hercegovine, Srbije i Hrvatske i prenijet nama. Isto tako imam pozive iz Crne Gore od jedne žene, sad sam točno zaboravila. Baš sam zaboravila, spomenut ću u nekakvom drugom videu, zaboravila sam joj ime i prezime, koja me stalno zove da dođem kod nje u Crnu Goru i ne treba mi nitko ni govoriti o ljepotama Crne Gore. Znam da je prelijepa. Uglavnom, ovo ću snimiti, potencirat ću neka svoja putovanja i neće mi biti žao novca ni benzina, ničega. Da snimim i da konačno sa mog YouTube kanala vidite neke pozitivne stvari. Da ne plačemo za prolivenim mlijekom, da vidimo čime još uvijek raspolažemo, da možda apeliramo na neke buduće generacije, da bar budu svjesne gdje su rođene, da nisu rođene u Tunguzijama, kako se to nama predstavlja, da rođeni smo u Tunguzijama, moramo ići po zapadnim zemljama. Nismo mi rođeni u Tunguzijama, mi smo rođeni na Balkanu koji je vrlo, vrlo, vrlo pitom i vrlo, vrlo lijep za življenje. Ništa nije od te zemlje na Balkanu, sve do ljudi. Svo zlo je pošlo od ljudi. I zato ja ću sve to snimiti da vas malo usrećim i da ne bude samo ono, samo da vidim da nisam nešto zaboravila ovdje ustaći jer ću završiti sad ovaj video, čeka me moja Goga tamo na onoj strani, da vidim samo da nisam negdje izgubila. Jer smo se dogovorile, moja Goga i ja,
pošto nismo na istom terenu, dogovorili smo se da se nađemo na jednoj kavi da ispričamo. Ispričamo sebi nekakva nova događanja. Slobodne smo danas i ja i ona, pa eto, da se nađemo, kako pjeva ova, kako pjeva Neda Ukraden, Ivan Zaka, kako pjevaju, da se nađemo na pola puta. Jer mi smo i dalje prijateljice, bez obzira što nismo ovog trenutka zajedno. Eto, mili moji, ja se nadam da ću uspjeti snimiti nekakva videa u kojima ćete vi biti sretni i zadovoljni kad otvorite sajn YouTube kanal, pogledate te nekakve stvari i sve one ljepote u kojima mi možemo, a ne znamo, u kojima smo mogli, a nismo znali uživati. Eto, mili moji, još jedan put kažem, ako je bilo dobro, vi kliknite. Ako nije, vi prebacite i gledajte nešto drugo. I zapamtite dobro da je svaki dan Božji dar. Ne dajte ga nikome ni za što. A do nekog drugog videa, ja vas sve skupa grlim i ljubim. Veliki pozdrav!